dvor Boga vina Baka Bujski je trg Svetog Servola gdje su i ove godine na tradicionalan način grožđe gazile mlade djevojke. Već se četvrte godine ovdje obnavlja proizvodnja starog bujskog vina Mistele. Uglavnom se radi od grožđe muškata koja recimo dođe dosta da bude dosta zrelja, da dosta bude gotova recimo. I onda to beremo svi skupa, kompanija od Tanjanska zajednica, napravimo jednu veliku tu, ako ste vidjeli baču, bacamo sve unutra i ženske mi sa limenom glazbom sviramo i napravimo jednu veliku feštu. Što se radi dalje znaju samo rijetki, jer proizvodnja bujske mištele dobro je čuvana tajna koja se cijelo stoljeće prenosi tek u nekoliko vinarskih obitelji. Toliko je stara i tradicija održavanja bujskih dana grožđa. Mi službeno proslavljamo praznik grožđa negdje od otvaranja kantine od 1905. godine, tako da je ovo sada 108. manifestacija i vjerujemo da je to jedna od najstarijih u Istri. A sigurno da je to jedna manifestacija koja promovira buje kao buje i grad, ali imamo, znate sami da imamo niz manifestacija na području našega grada, posebno tih autohtonih proizvoda, maslina, šparuge, vino, naravno, uz grožđe što je danas ovdje u bujama. Imamo i martinje ili u carstvu muškata u Momjanu. Ove godine u bujama imaju razloga za slavlje jer sezona je u vinogradima bila dobra. Nije stoga bilo teško naći ni najveći grozd. On je niknuo 4 km nedaleko buja. Njegov je vlasnik Ivan Novoselnik, a grozd je ubrao kod sina. Moja snaha to uvijek zalijeva i zalijevala lozu i 30, najmanje 40 grozdova ima ovako veliki. Izbor najvećeg grozda bio je samo dio programa za posjetitelje koji su u subotu došli kušati prošlogodišnju bujsku mistelu. Došli su vidjeti i kako će početi gaženje grožđa za ovogodišnje vino. Krenulo je atraktivno spuštanjem sa zvonika. A nastavilo se feštom u slavlje ovogodišnjeg uroda. Zabave je bilo cijeloga vikenda. Moglo se kušati, zaplesati ili okušati sreću u tomboli koja također u bujama ima stoljetnu tradiciju. Za organizaciju Dana grožđa i ove su se godine pobrinuli iz grada, turističke zajednice i zajednice Talijana.